Koji su najčešći simptomi hip burzitisa? Hibursitis je relativno čes problem koji može uzrokovati boli i neugodu za osobu. Uobičajeni simptomi burzitisa kuka uključuju fizičko oticanje burze i bol koja se pojavljuje na vrhu bedra na vanjskoj strani. Ova se bol može pogoršati aktivnostima kao što su hodanje ili penjanje u stepenice. Postoje dvije vrste bursa u kuku, a one mogu uzrokovati bol na različitim mjestima. Bol od raznih vrsta bursitisa može se također pogoršati različitim aktivnostima. Dvije vrste bursa u kuku su ishjali trohanteric. Oba bursa se koriste za podmazivanje zgloba kuka i omogućavanje njegovog glatkog pomicanja. Kada se burza upali zbog prekomjerne upotrebe ili ozljede od udarca, tada se zglob više ne može pomicati i ispravno funkcionirati. To uzrokuje bol na mjestu burze. Čes problem s bursitisom kuka je u tome što kada bol počinje, burza postaje upaljena, što onda uzrokuje više simptoma i počinje začarani krug. Trohanterna bursa nalazi se na vanjskoj strani kuka i bursa je najčešće povezana s bursitisom kuka. Simptomi bursitisa kuka uzrokovani upalom trohanteričnom burzom uključuju bol na vanjskom kuku kao i nježnost. To obično otežava pacijentu da leži bočno i može utjecati na obrazce spavanja. Simptomi ove vrste burzitisa obično se pogoršavaju hodanjem u stepenice. Išijalna burza nalazi se prema vrhu stražnice. Iako su simptomi išijalne i bursitisa vrlo slični trohanteričnom bursitisu, mjesto bolje različito. Mnogi ljudi smatraju da je bol tupija i prisutna je većinu vremena, a ne samo zbog aktivnosti. Ovu vrstu bursitis je obično uzrokovana slabost u mišiće tetive koljena. Postoji niz razloga zbog kojih se mogu pojaviti simptomi bursitisa kuka. Na primjer, sportaši obično dobiti hibursitis kroz overuse se uzrokovane trčanje. Postoji i mogućnost da burzitis može biti uzrokovan ozljedom od udara kada osoba padne, iako je to rijeđe. U nekim slučajevima kirurški zahvat na zahvaćeno područje može uzrokovati upalu burze, koja se zatim razvija u burzitis. Hibursitis je obično relativno lako diagnosticirati iako postoje i šansa da se može zamijeniti s drugim uvjetima.